Heroina, pjesma Majkama Srebrenice. Najlepšu pjesmu bih htjela napisati, da oblažim tugu u njenim očima, da smirim drta njenog tijela, da pružim melem njenim ranama, kako da je utješim lijepim rečima, da ne ubjedim uspomene, da ne oskrnem jacaj, da ne dotaknem vječno sveže oživke. Hoće li osjetiti tu moju sućut, iskreno majčinsko suosjećanje, da mi ne zamjeri strah od gorkog pelina njen jutara, da joj ne zaboli moja nemoć, da joj olakšam, da joj ne zasmeta jeza moga bića zbog krajnje granice patnje koje je dosegnula. Ali, kao kćerka, majka, kao sestra, ja osjećam vječnu istinu. Ona će razumjeti, jer slomljeni duši razumiju najbolje. Ona će razumjeti, jer oni koji su dotakli ponor vidio je dalje i jasnije. Ona će razumjeti, jer oni nevini, a stradali poznaju cijenu pravde i najviše milosti daju. I zato te samo čvrsto grlim u mislima, bez jedne riječi, i želim ti svu svoju ljubav, heroina naša, Majka Srebrenice.